Učenici osnovne škole Saborina u Sarajevu jučer su trebali prisustovati svečanosti dodjele svjedodžbi. Kuće su došli praznih ruku jer njihove svjedodžbe nemaju pečat. Direktor škole Rešad Fočo smijenjen je prije 10 dana. U međuvremenu sekretar škole Sea Ćupina otuđio je pečate iz škole, nakon čega je prijavljen istražnim organima, a pečati su izuzeti i deponovani u sudu. Upisi u srednje škole na području kantona Sarajevo su počeli, međutim učenici ove škole nisu u mogućnosti predati svjedočanstva. U novonastaloj situaciji pored djece ispaštaju i roditelji. Ispred zgrade ove osnovne škole sinoć su održani protesti u organizaciji nastavnika i roditelja djece. Roditelji osnovne škole Saborina su potpuno pravo, oni se trebaju izboriti za prava njihove djece. Nedopustivo je da organi škole i nadležni ministarstvo i vladi dopuste situaciju da djeca nemaju ovjerena svjedočanstva. Prema riječima Sivre, izuzetno je teško razriješiti nekoga po trenutnom zakonu i pravilniku. Zakon mora pojednostaviti proceduru izbora imenovanja školskog odbora. Vlada kantona i skupština moraju preuzeti punu odgovornost. Kolega Rešad Fočo je kolateralna šteta situacije u osnovnoj školi Saborina iz razloga što je on prihvatio da bude neko ko će pomiriti dva dijela kolektiva razredno primiti u nastavu, prihvatio tu odgovornost i nije se snašao dobro u toj situaciji jer jedni i drugi su mu pravili probleme. Školski odbor mora imati svoj pečat sa nazivom školski odbor. Jer školski odbor kad donosi odluku o smjeni direktora, a direktor ne da mu pečat, ne može se realizovati ta odluka. Ministar za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo istakao je kako je vlada ta koja daje saglasnost za razrješenje direktora, te da im je ovaj slučaj lekcija za budućnost. Ovo je samo jedna posljedica i uglavnom mi imamo veliki broj problema i idemo sa nacrtom novog zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju gdje ćemo napraviti izmjene da vlada malo ima veće mogućnosti kod izbora imenovanja direktora i kod razrješenja direktora. Znači ovo je nama jedna dobra škola kako u budućnosti da se postavimo. Resorno ministarstvo i tužilaštvo kantona Sarajevo su u kontaktu. Ministar Kazazović se nada da će pečat biti vraćen već danas. Zaključio je da će biti ispitane osobe koje su lični interes stavili iznad interesa učenika.